izradu novog temeljnog kolektivnog ugovora sa reprezentativnim sindikatima javnih službi i kolektivnog ugovora sa reprezentativnim sindikatima državnih službi. S obzirom da imamo izmjenu reprezentativnih sindikata u javnim službama, po zakonu moramo izraditi novi temeljni kolektivni ugovor, iako smo onaj novi potpisali u svibnju 2022. Razlog zašto otvaramo ponovno pregovore sa sindikatima javnih i državne službe jest to što je stupio na snagu zakon o plaćama. Upravo smo se to i obvezali potpisujući i TKU i KU u svibnju 2022. da ćemo onda otvoriti ponovno pregovore. Cilj je naravno reguliranje dakle svih odredbi, posebice pojma i definicije same plaće, ali i dodataka kroz različite članke i kolektivnog i temeljnog kolektivnog ugovora, posebice temeljnog kolektivnog ugovora gdje se onda dodaci još dodatno obrazlažu u granskim kolektivnim ugovorima. Dopustite još dakle rečenicu da i ovaj odnos prema sindikatima i ovaj zakon o plaćama koji nipošto nije ni predizborni ni kako smo već čuli ovdje u ranijim pitanjima, nego je stvar strategije i opredjeljenja Vlade Republike Hrvatske da poveća prihode, plaće svih osiguranika, svih zaposlenih u Republici Hrvatskoj, kao što je naša politika jednako tako povećati i sve vrste primanja, bilo da je riječ o naknadama, bilo da je riječ o mirovinskim osiguranjima, bilo da je riječ o mirovinama, dakle sve to je Vlada u kontinuitetu radila kroz nekoliko izmjena porezne zakona, porezni reformi, dakle ovo nije prva u mandatu ove Vlade, nego zapravo samo dokaz kontinuiteta ove Vlade povećanjem i neoporezivog dijela i osobnog odbitka i na sve ostale moguće načine. I zbog toga mi danas možemo reći da je prosječna plaća u Republici Hrvatskoj narasla gotovo 60% u mandatu ove Vlade. Ako to usporedimo sa 4 godine ranije, povećanje prosječne plaće u 4 godine koalicijske vlade iznosilo je svega 5%. Ministar Primorac je obrazložio što i na koji način će se ovaj set poreznih reformi reflektirati na plaće svih naših osiguranika i zaposlenika u Hrvatskoj, a Vlada kroz ovaj zakon o plaćama, sustavnim kolektivnim pregovorima, povećanju osnovice i donošenju predstojećih uredbi, jednu za državne, druge za javne službe, zapravo želi nastaviti svoju politiku kontinuiteta kao poslodavca, također povećanju plaća u državnoj i javnim službama. Mi smo u mandatu ove Vlade povećali osnovicu za plaće državnih i javnih službenika za 40%. Ako ponovno to usporedite sa onih 4 godine prijašnje Vlade, povećanje osnovice iznosilo 0. 0 kuna, 0 lipa, 0%. Dakle, u svemu ovome vodimo naravno računa da adekvatnost plaće, adekvatnost mirovinskog sustava i u mom resoru adekvatnost svih socijalnih davanja bude primjeren naravno troškovima života, inflatornim pritiscima, svim ovim izazovima koji se Hrvatska, ali i cjelokupno europsko gospodarstvo nosi. Mi, otvarajući dakle ove pregovore, usklađujemo sve one odrednice temeljnog kolektivnog ugovora i kolektivnog ugovora sa novim zakonom, a to izravno naravno da nije u odnosu donošenja novih uredbi i novih koeficijenata, što će i sindikati reći da je to autonomija, izravna odgovornost Vlade. Međutim, mi smo tu također, njegujući ovaj partnerski odnos, ne samo u pregovorima za povećanje osnovice, nego i u gospodarsko-socijalnom vijeću, prenijeli i na postupak izrade dvije uredbe u kojima su onda dakle vidljivi koeficijenti. Na taj način želimo ponovno dati naravno na važnosti njihovu ulozi, ali uključiti kako bi te uredbe koje će biti donesene
sasvim sigurno, dakle, do kraja veljače, a onda stupiti na snagu i biti u primjeni za obračun plaća mjeseca ožujka sa isplatom u travnju, bile što kvalitetnije, što konzistentnije i sve ono što je ranije rekao ministar Primorac, dakle, usporedive, jednaka plaća za jednak posao, neovisno o tome radite li u državnoj ili javnoj službi. Znamo iz povijesnih razloga da su sindikati javnih službi imali puno više različitih vrsta dodataka, samim time to je u masi plaća i u pojedinačnoj plaći donosilo za jednak rad, ako radite sličan posao u državnoj službi, veću plaću ukoliko ste javno, zapravo sve te plaće plaćaju se iz državnog proračuna, dakle sredstvima prikupljenih od svih građana i na taj način tu ipak treba postojati standard. Dakle, mi smo se to obvezali, kao što reče ministar Primorac, nacionalnim planom oporavka i otpornosti. Zakon je donesen, prošao potrebne procedure u Hrvatskom saboru i sada već, dakle, same ove uredbe, odnosno popis koeficijenata u kojima će biti usporedno, dakle, postojeći koeficijenti, postojeća radna mjesta, koja su to radna mjesta s obzirom da će se smanjiti broj radnih mjesta u samoj sistematizaciji, koje je to onda odgovarajuće radno mjesto, koji koeficijent, koji je bio hibridni sa svim dodacima i gdje će se onda moći vidjeti koliko je koje radno mjesto samim koeficijentom uvećano i samim time onda će se moći izračunati koliko će biti veća plaća.